Sada ću kosta četiri koraka. I uvijek su isti, kod svih ljudi. Znači, ajmo zamisliti recimo, šta znam, možda korac ili evo da kažem stanice autobusa, bez veze. Znači, na prvoj stanici imaš recimo ljude koji su ono što bismo rekli mainstream. Znači, to su ljudi kakvi su do prije 20 godina mi svi bili i roditelji i kako su danas još i mnogi ljudi, ali sve manje ih zapravo, realno njih ima sve manje. A to su ti ljudi koji smatraju, da, u novinama je ono kad piše istina, tu je dnevnik, tu je vijest, tu je premijer, tu je ovo, to se sve zbiva, ekologija za čestoću, medicina, za... Oni zapravo vjeruju u onoj priči, ne priči konkre o konkretnim događajima, pa da im neko laže nešto konkretno, nego o cijelom setupu kojih je naučen. Imaš demokraciju, imaš vlade, imaš ovo, tako to ide, ratovi dođu zbog nekih razloga i oni to vjeruju. Onda na, drugim, na, drugom koraku se od njih odvajaju recimo ovi e, aktivisti, znaš oni recimo koji su svi išli protiv antiglobalisti, anti globalisti mm -hmm. Gash, G8, G7, oni prosvjedi i svi ti dečki, to su zapravo bili svi, svi inteligentni punkeri iz 90-ih su danas poljoprivrednici. Da, zato jer to je to, shvatili su dečki o <laughs> čem se radi. Danas naravno ljevičar dolazi sa dva kabla, daj se da, spoji na internet. Znaš, to ti to kao nema više radničkih prava nego evo kablovi. Jel te da proglašavu dana? <laughs> Gle, mogu neka reći jednu stvar. Danas sam ja vidio oko sebe da, svi ljudi koji ja srećem, svi ovakvi, a to je isto proces koji se dogodio, prije mm -hmm. deseta godina, ko se bavio konspirasi teorije, prvo se jedno jutro probudio i pomislio, jesam li ja desničar? <laughs> Co, onda, to kasnije, <laughs> onda kasnije je shvatio da, kak se zove, da zapravo postoje nešto iza toga, jer ovo je. dnevno političko desničarstvo ipak ima u sobi neke sadržaje koje se ne a ali s vremenom kad u vreme transhumanizma i vidiš da ovdje modernizam, ne humanizam, ovljenaš humanizam, tradicionalizam. Ja sam primijetio da danas ljudi su, kao prvo su svi shvatili da su desničari, i još su svi shvatili da to nije ništa loše. Da. I sad kad negdje pišu novinama ono, desničarski pir, to ti je pravo misle da ti pozovu. Znaš ono, da, da, da. jede se, pije se i to. No, pite, Ali ovo što ja pa imam prijatelja Pankera, znači, ono, on pa ono hc pa što sam ja, extreme wing, right. Jer, je li, jer, zmate, jer, jer, jer se radi? Jer on čita u novinama, ne u novinama, nego on, vidi, on vidi da je sve što on vjeruje i misli tako opisano. Aj, aj. Tako su to nazvali. Da, da. E ali da se vratimo na temu. E znači, treći korak. Ne, znači, ne, drugi, drugi so... korak. Aha, još na drugom. Aj. Nisam ni počeo. Da, če, dobro. <laughs> uh, ukratko, drugi korak bi recimo bili ti ljudi koji kažu ne, ovo ovaj je svijet korporatizma. Mm. Tu vlada profit, tu vlada korporacije i mi ćemo sada neki, uh, to su često put educirani ljudi, oni završava fakultete i tako dalje, ko mladići su tim G7 prosjedima protiv tih uh, korporatičkih struktura, i nekad agresivno, nekad neagresivno, ovisno o situaciji. I oni zapravo smatraju da je korporatizam i težnja za profitom problem. E sad, oni sa prve stanice, njima naravno ovi sa druge stanice idu na živce. Mm. Šta mutiš vodu, šta korporacija, pa to je dućan, to tako se živi. Međutim, ovi na druge stanici su sveli to na profit. E sad, od nekih od njih se odvoje ljudi koji idu na treću stanicu. To su ljudi koji veli, čekaj, čekaj malo, nije samo profit. Nije samo sve šteta se dogodila, nije dogodila samo zbog profita, jer vidimo da postoje mnoge stvari koje ne donose profit, nego kao da je realizirao ljudsko društvo, ima tu nešto više. Oni se okrenu tim područjima i kada prvi put, ja sam to vidio, recimo ovaj isti proces koji se opisivala, sam vidio na poznatima 2010. Velim ti, sve što sad vidimo oko sebe su ljudi koji su u tom bili doživljavali fraktalno prije 12 godina. Isti obrazac. Da. Dakle, ti ljudi treći, odjednom shvate to što bi se reklo konspirasi teorije. Ajmo reći, oni shvate, banke, engleska ne ono, ne, ne to, nego jednom svate, čekaj malo, ovo su namjestili, ovo, ovo žele. I šta se dogodi? U pravilu na tom trećem koraku oni se razljute. Ti svi moji stari prijatelji, da, da, 30, sam, 30, 30, 30, sredinom, bijesnik, gdje ali. je bezbolo palica koga da tučem, mm. oću li rošila da po glavi, oće li bili Gatesa, mm. bilo šta. E, naravno, da ovima ima sa druge stanice, idu na živce ti s treće, jer oni još uvijek žele biti unutar akademske povijesti. Povijest je takav kakva je bila, ali to je marksistički pogled stvari, ali profiti i nas sve muči. I naravno da ne žele da se te njihove antikorporativne stvari koje žele profurati kroz znanost i kroz sve vežu s, s nekim u teoriji zavira. Ovo je u teoriji zavira se pozabavio i korporatizmom, ali to je samo mali segment, jer korporatizam je možda nastao s civilizacijom samom i sad ono gleda šire, a ove se ne žele na drugom koraku poveziva sa piramidama, NLO-ima i svim tim stvarima. I znači ove sa drugog koraka baš ne vole ovog strećeg. Kao ulazim u područje i kvari ga. I onda dolazi četvrti korak, u pravilu isti kod svih a doći će ovi svi ljudi do toga znači nakon tog trećeg koraka kad je sad ljutnja da mi palicu ovo ono si odjednom kroz to se naravno nameće kao što se Ajko dogovorilo i svima drugima odjednom dolazimo do pitanja prirode stvarnosti neminovno nema čekaj malo kako ulaziš u pitanje prirode stvarnosti ulaziš u pitanje uma u pitanje interakcije svijeta i tako dalje i tu ulaziš u mističnost ajmo reći u nekakvu individualnu mističnu duhovnost koja zapravo nije ni religijska a nije ni eđerska tako nekako ti odjednom primetiš možda taj šamanski pogled na stvari te sinkronicitete nekako uh, onako nekako ostaješ nenaružan ispred svemira i krećeš kužeš mm -hmm. jer kako drugačije je možeš mm -hmm. i baviš se tim ushićenjem unutar sebe naravno ja sam sreo mnogih konspiraci teoriste na trećem stupnju recimo bili su kod mene u emisiji Vilja Mengdal Daniel Stulin. Ja bih njih nazvao konspiraci teoristima. Oni su znači otišli recimo na Omi Klein bi bila ono novo logo, to je drugi stupanj mm -hmm. korporacije. Mm -hmm. Treći stupanj bi bili dečki koji su malo ubacili ozbiljne strategije i napravili vrhovske knjige. William Engdahl, ono što je on pisao stoljeće rata, to je danas smiješno ta se zvalo teorija urota, novac i tak sve objasnio. Daniel Stulin o Bilderbergima. Kad se ja pričao s tim ljudima, kad bi njima spomenuo David Ajka, no, no, oni bi sad pa htjeli biti ozbiljni konspirasi teoristi. Aha, znači, je. da, da, da. da to nešto... Bi... A ovdje neminovno ti ulaziš u pitanje prirode stvarnosti. I ako je priroda stvarnosti, sad tu krećemo Matrix i sve to stvaranje uma ne, ne. i toga svijesti, mi baratamo pomima, ne znamo šta se, ne znamo ni šta je Bog, ni šta je svijest, zato ih ja volim izbjegavati, ali veze postoje koje se mogu imenovati. Na tom četvrtom koraku je ulaz u mistično iskustvo, gdje odjednom sve postoje u redu i ti shvaćaš da je na najdubljoj razini sve u redu. S tim se mistici od uvijek vraćaju i ljudi sa psihodeličnih iskustava, sa tom spoznajom, čak i kad se dogodi bilo šta. Kako ne je bilo u redu? Kad imaš sudbenu proces koji traje i sve mora negdje voditi i tako dalje. Drugim rečima, ovi ljudi o kojima si ti pričala, to su jednostavno ljudi koji su se odjednom no. Mm -hmm. I to, ne samo to, oni čak su možda i preskočili drugi korak. Da, direktno no, od nula na tri. Ali kako god da bilo, još nisam vidio ni jednog čovjeka koji je preskočio koji korak. Svi su na neki način prošli sva četiri. Mm -hmm. Znači, ne možeš iz drugog skočiti odmah u četvrti. Mm -hmm. Ne možeš. Ne mm -hmm. možeš ti iz antikorporatizma i je bora skočiti u mistiku. Mm -hmm. Ne možeš prvo... I zanimljivo je uvijek onaj sljedeći korak e, ide na živce onima prije. Recimo, ovi ljudi koji pišu o tim e, zakulisnim stvarima, mm -hmm. oni obrađuju neku temu. Ali oni o tome pišu podatke, oni se ne bave prirodom stvarnosti. I sad kuš, a po nekim kriterijama bi oni bili konspirasi teoristi. Znaš ono, čekaj ne, malo, ti pričaš o nafti, o novcu koju upravlja svijetom. To ti je ta priča, pogotovo što pričaš da se gradi plan. Pričaš o namještanju ratova, to William Engel radi. To je čisti konspirasi teorij, ništa drugo to nije. Ali on bi ipak htio biti geostrateg, mislim on je napisao vrhunske knjige, ne, ovo ja ne govorim kao manu, nego kao pojavu koju sam vidio, ali se ne bavi mističnim pozadinom toga. On ne idem dalje od toga, postoji ta Priča o politici i tako dalje. I naravno, onda primijetio sam da ti ljudi ne vole, ne konkretno ovi koje sam spomenuo, ali neki od njih ne vole jednostavno da ih povezuješ sa nečim, recimo kao što je bio David Icke. Mm -hmm. Jer on je već, više zapravo ide u mistiku nego, kod njega uopće nisu središnja priča, ni gmazove, ni kontrola, većina, 90% njegove knjiga ti upiše u svijet oko tebe mm -hmm. <laughs> I, a, i govore o prirodi stvarnosti i tome kako zapravo... Ono mi kažemo mi stvaramo stvarnost. Nije to tako jednostavno. Ne stvaraš ti ništa, nego ničeg uopće nema. <laughs> Kako nešto stvaraš kad nema? Znaš, to smo izgubljeni u riječima. Ali evo, ja mislim da su ovi ljudi o kojima se pričali ljudi na trećem koraku. A što u principu uh, trigera ljude da pređu na sljedeći korak? Šta misliš? Šta je ono? Pa trigeriraju ih informacije. Uh -huh. Znači dok ti ne znaš ne možeš ništa. Uh -huh. Ali kad ti dođu informacije, postoje ljudi koji ih prihvate, postoje ljudi koji ih smatruju neku šalu i prihvaću ih dok nije stani pani. Kad odjednom te informacije počnu presuđivati o tome hoće li napraviti ovo ili ono, evo jednom se vidi da li su zapravo ih apsorbirali ili nisu. Mm -hmm. Drugim ličima je informacija, a to je zato jer jedno vodi do drugoga.